Odluka koju je Upravno vijeće donijelo u veljači potvrđena je ponovno prošli tjedan. Nisu stvorene pravne pretpostavke za potpisivanje ugovora s francusko-turskim konzorcijem, jer uvjeti ispred ugovora nisu ispunjeni. Pa prije svega, predloženi model je bio štetan za grad. Žao mi je što je bivša gradska vlast i ministar Hajdaš Dončić uopće razmišljaju o jednom tako nepovoljnom modelu za grad Dubrovnik, gdje bi morski ulaz u grad 40 godina pod nepovoljnim uvjetom dali nekome na upravljanje. Činjenica je da je tender onako kako je napravljen i zamišljen, definitivno nije mislio od interesima grada i gradskog prostora i građana. Više je bio koncentriran samo na interese koncesionara. Gradonačelnik apsolutno podržava, kako kaže, jedinu moguću i ispravnu odluku Upravnog vijeća. U gradu Dubrovniku izražavamo zadovoljstvo, obzirom da se brojne kontroverze vukla od početka vezane uz navedeni projekt. Smatramo kako se u potpunosti tu treba resetirati, kako Lučka uprava Dubrovnik treba sama izraditi arhitektonsko-urbanistički natječaj, odabrati kakva će to građevina u budućnosti biti na području budućeg terminala i onda raspisati natječaj za koncesiju. Ni građanima odluka nije mrska. Umjesto inozemnih, radije bi kod ovakvog projekta vidjeli domaće koncesionare. Imamo znanja, imamo ljude. Zašto bi dovodili ljude sa strane? Svakako je bolje da neko to učini naš. Bolje da gradi netko naš. Hrvatska. Ne, niko drugi. A prema mišljenju župana Dobroslavića, terminal treba graditi Lučka uprava. Poštujem župana i njegovo razmišljanje. Možda je to jedno od boljih rješenja, ali naravno prvljeno je za sada govoriti kako će to izgledati. Bilo tko da radi terminal, osim Lučke uprave, jasno je da treba ponovno raspisati natječaj za koncesijsko upravljanje, a ukoliko ga radi sama Lučka uprava, i to je dobro i povoljno za grad Dubrovnik. Francusko-turski konzorcij pokrenuo je postupak mirenja koji traje do 9. studenog. Koliko je izvjesna arbitraža? Pa sigurno će doći do arbitraže kao krajnjeg procesa. Angažirani su svi odvjetnici od strane Lučke uprave Dubrovnik, dakle veći odvjetnički tim koji jamči uspješnost arbitraže. Dakle, sigurni smo da je Lučka uprava u pravu u potpunosti. Ne treba bježati od arbitraže. Mi smo uvjereni da su pravni argumenti na našoj strani. Maksimalna šteta koja može nastat Lučkoj upravi Dubrovnik je 8 miliona kuna. Ako s jedne strane stavite 8 miliona kuna, a s druge strane 40 godina nepovoljnog ugovora, onda vam je jasno da uvijek savjesni odgovorni ljudi trebaju izabrati ovih 8 miliona kuna, ali nema straha jer pravna pozicija Lučke uprave Dubrovnik iznimno dobra. Zahvaljujući jedinstvenom stavu Upravnog vijeća Lučke uprave, ali i potpori nove gradske vlasti na čelu s Matom Frankovićem, konačno se počeo štititi prostor Dubrovnika, a poglavito interesi građana.